Finalnim susretima u svim kategorijama završen je tradicionalni malonogometni turnir na Olimpiji, tri kornera penal. U najzanimljivijoj seniorskoj utakmici naslov pobjednika pripao je ekipi domaćinu Kafe 5 Graviji, koja je svladala Kafe 5 Rajon sa 1-0 i to pogotkom Gorana Dakića iz šesterca. U borbi za treće mjesto Osječko pivo bilo je bolje od Kafe bara Baker sa 4-2. U susretu veterana pobjednik finala bila je momčad After Dark Gas, koja je svladala sa 2-0 Sambu Auto Brko. Pobjednici u kategoriji pionira su Krpan Babić, mlađih pionira Kafe 5 Gravija te Limača, također domaćin Kafe 5 Gravija. Po tradiciji na kraju turnira najbolji pojedinci zaslužili su pehare i nagrade koje im je uručio gradonačelnik Krešimir Bubalo. Izdvojit ćemo one u konkurenciji seniora, najbolji igrač je Goran Dakić iz pobjedničke momčadi, najbolji strelac Igor Šmit iz Kafe bara Bekers, dok je najbolji vratar Hrvoje Škoro iz Kafe bara 5. Rajon.